Vezano za sport, neću sad ko ima kakve diplome, certifikate, da li je C trener UEFA ili svašta nešto, svi smo mi na ovaj ili način vezani u sport. Govorim sa pozicije zamjenika gradonačelnika grada koji jest europski grad sporta i koji ulaže puno u lokalni sport. Središnji ured za sport Vlade Republike Hrvatske, odnosno ministarstva i ured za lokalni sport Hrvatskog olimpijskog odbora naglašava ulogu lokalnog sporta, naglašava ulogu sportske rekreacije i tog amaterizma iz kojeg onda ja se apsolutno slažem i sa gospođom Butinski i sa gospodinom Čopom, ono što vrijedi u tom malom bazenu ide više i nek ide više. Ali ako maknete onaj čep iz tog bazena, nema više bazena. Ovo je veliki rizik ukoliko se lokalni proračuni, tu je župan u pravu, ovo se ne tiče županije, ovo je odluka gradova i općina. Meni nije uputno da svoj sportski kolektiv, nogometni, košarkaški, rukometni, zakidam za određena sredstva da bi dao nekome drugome. Ono dijete iz Lepoglave, igrom slučaja Robert Murić je neko kratko vrijeme igrao u Lepoglave, nemojte zaboraviti njega, ne samo ovoga Marka. To je to. Oni koji vrijede će se sami naći, oni će sami otići više. Ali nije uputno da gasimo i da dovodimo u opasnost lokalne sportske kolektive ukoliko ćemo uzimati iz sportskog budžeta svakog grada i općine i davati ga negdje više. Oni koji idu više, roditelji će naći sredstva za to. I gradovi i općine mogu sustavom stipendiranja poticati taj razvoj sporta, ali ga nikako ne možemo na ovakav način degradirati. Ako već i država kroz svoju strategiju o sportu i Olimpijski odbor kroz Ured za lokalni sport, gospodin Krajač i ostala ekipa ako radi dobre stvari, forsira tu lokalnu priču, dajmo onda da ta lokalna priča i dalje funkcionira, ono što vrijedi će ići dalje prirodnim putem koji svaki put do sad. Da li koji načelnik općine puno love daje za sport i to možda pretjeruje, kupuje si poene, ok, ima anomalije, kukulja u svakom žitu. Ali postoje i oni sportski kolektivi koji zapravo su ok i koji su zdravi. I zaista mi nije ok da gradovi i općine uzimaju svoje novce, novce svojih poreznih obveznika, svojih sportaša i daju nekome drugome jer će možda jednom dana netko nešto ne znam šta raditi. Ovo nema veze ni sa politikom, ni sa travama, ni ostalim glupostima. Ima veze s time da ja želim da djeca u mojem gradu i u vašim gradovima i općinama imaju svoje klubove i daj Bog 10 Marka Roga, 20 Roberta Murića koji će ići kasnije prirodnim putem dalje. Ovo nema mi smisla da trošimo novce naše, od našeg klinca, od naših sportskih klubova za neke kaj bi možda moglo biti ok jednom kasnije. Hvala.